A mi imamo sreću sa akademkinjom Vidu Demarin u Polinu. Evo, ja s veseljem danas Rida nosi malo promocije ove knjige. Mislim da je ona rezultat zajedničkih napora naših urednika, ali praktički i svih nas, koji smo potaknuti njihovim žarom i lokomotivom koju vodi Veljko, Marijana i Lovrka, na kraju doveli do toga da se ipak puno sustavnije, puno svjesnije govori o palijativnoj skrbi. Već je akademik Husić spomenuo profesoricu Jušić, koju smo mi svi godinama na neki način pratili i sudjelovali u njezinim naporima, međutim, očito je trebao jedan kvalitativni skok koji se sada dogodio, pa vidim da uskoro, odnosno već i sada, palijativa ulazi praktički u sustav hrvatskog zdravstva. U ovoj knjizi su opisani zajednički projekti, međunarodni kontakti, međunarodni projekti, popis, sve moguće aktivnosti pojedinaca, udruga, grupa i mislim da je to stvarno jedan sjajan doprinos koji ćemo svi čitajući to, već smo i dio čuli što su nam naši glumci pročitali, osvijestiti potrebu da se o tome na najkvalitetniji mogući način dalje radi. Da nije bilo tog sustavnog djelovanja, nije bilo ni CEPAMET-a koji sada služi praktički kao jezgra od koje sve kreće, i koji će nam i dalje biti stup gdje ćemo se okupljati, imati nove ideje, nove sastanke, nove tjedne i ne samo tjedne, nego svakodnevnu aktivnost u palijativi. Ljudima je u tom end of life periodu naravno najvažnija ljubav, empatija, razmišljanje, podrška o kojoj mi u tehniciranoj medicini nažalost dovoljno ne mislimo. Mislim da ta palijativa sada, takav koncept koji je iznjedren, će sigurno potpuno promijeniti mišljenje svih ljudi koji su u njemu prisutni. Ja, koliko poznam urednike ove knjige, mislim da oni neće stati, da ih dobro poznam, pa im svakako čestitam i želim još puno ovakvih knjiga i puno velikih uspjeha i hvala vam. Hvala gospođi Demarin. Sada će nam tri Ivana govoriti jednog Zvijezdana. Naime, Ivan Magut, Ivan Žegović, Požegović i Ivan Grčić govorit će tekst iz knjige Fra Zvijezdana Linića. Dirljiva je epizoda susreta Isusa s čovjekom uzetim koji je 38 godina bolovao i čekao svoje redno ozdravljenje. Isus u svom zemaljskom životu često nailazi na najteže slučaje, kao da je to njegova specijalnost. Onda gdje se ljudski više ništa ne može, nastupa Isus. Tako i sad, pristupa ovom čovjeku i razgovara s njim. Možda je to upravo i njegova prva i glavna terapija. Ima za čovjeka vremena. Želi doznati što mu je, kako se osjeća, želi čuti čovjeka. To je nešto što ljudi lako zaboravljaju. Vjerojatno već dugo nitko ozbiljno nije s ovim čovjekom razgovarao. Za njega se više nitko ne interesira. I danas ljudi često nemaju vremena za druge. A nažalost čak i za one za koje smo odgovorni. Za koje bismo morali naći vremena. Već je to divna terapija. Osjetiti da netko ima vremena za mene. Već bismo na taj način mogli ublažiti mnoge rane u ljudskim srcima. Isus pita uzetoga, želiš li ozdraviti? Čudno li pitanje, tko ne bi htio ozdraviti? Tko ne želi biti zdrav? Svi često ističemo kako nam je najvažnije zdravlje, a sve drugo ćemo lakše. Za zdravlje bismo svašta žrtvovali, dali. A ipak, Isus ne pita to bez razloga. Isus ne želi biti samo iscijelitelj, ne želi da ga ljudi traže samo zbog svojih fizičkih bolesti. Ne želi čovjeku pružiti samo jednokratnu uslugu i da onda nestane iz njegove života. Isus želi spasiti čovjeka i društvo. Isus treba suradnike koji neće živjeti za sebe, nego za druge.
prema one koji neće sebično zatvoriti svoje srce u vlastite interese. Isus tako i pita uzetoga. Želiš li ozdraviti tako da više ne tražiš za sebe, nego gledaš dobro drugoga? Želiš li ozdraviti tako da više ne sažaljevaš sebe, niti tražiš da te drugi sažaljevaju, nego ćeš stalno osluškivati kako je drugima oko tebe? Želiš li ozdraviti tako da od sada možeš živjeti na moj način, nesebično i čisto? U molitvi koja se pripisuje Svetom Franji postoje nakane kao što je ova. Gospodine, daj da više ne težim za time da me svi ljudi razumiju, nego da ja razumijem druge. Daj da ne tražim samo da me svi ljube, nego da ja ljubim druge. U tom smislu ovo što Isus nudi neće više biti samo fizičko ozdravljenje, nego i potpuno spasenje. Uzeti odgovara: nemam nikoga tko bi mi pomogao. To je žalosna dijagnoza društva, okoline u kojoj se nalazi ovaj čovjek. Ljudi samo na sebe misle. Na njega nitko ne misli, nitko ga ne gleda. Možda je to ljudski i razumljivo. On je već svima dojadio. Upućen na pomoć drugih u svemu, budući da je uzet, sigurno da bi drugima bilo lakše da ga više nema, da je već umro. Svima ga je dosta i on to osjeća. To je zapravo njegova najdublja rana. Njemu se više nitko ne radi. Njegovi najbliži bi odahnuli kad bi već jednom nestao i umro. Suvišan. To je tužni osjećaj odbačenosti, pomankanja ljubavi. To je česti osjećaj i nekada i danas. Mnogi ljudi trpe od takvog osjećaja pomankanja ljubavi, možda već od utrobe majke, jer nisu bili prihvaćeni u času začeća. Neki su to doživjeli u djetinjstvu, u nespretnostima majke ili oca, koji se nisu snalazili u roditeljskim odgovornostima, jer su imali i svojih bračnih problema. Naši starci i bolesnici često mogu doživjeti slično razočaranje. Međutim, sada je uz uzetoga Isus. Svima je nama osigurao svoju prisutnost do kraja svijeta. Nemamo više pravo reći da nemamo nikoga. U nama i po nama drugi moraju osjetiti da imaju bližnjega koji je spreman biti za njih. Mi smo znak Isusove blizine i njegove ljubavi.